broja od 400.000 ljudi, a neki nagađaju da se tu neće stati. Menadžment pjevača sastao se s ministrom unutarnjih poslova koji poručuje sve žurne službe morat će djelovati zajednički. Ovo je jedna situacija gdje će trebati zapravo vidjeti svaki detalj. Mislim da vremena ima, dakle to je nekih 3 mjeseca, ali mora se početi odmah, zato smo mi i odmah nakon prve informacije sjeli. Radno i za iznajmljivače koji zadovoljno trljaju ruke. Neki planiraju iznajmiti vlastite stanove, neki nude balkone s pogledom na hipodrom, a mnogi su cijene za taj srpanjski vikend višestruko podignuli. Ne i Klaudija, čija su 4 apartmana popunjena. U jednoj sekundi na mobitel dolazi tap, redoslijed poruka, kao rezervacija. Ja sam sada non stop uz mobitel, telefon zvoni 100 puta dnevno, mailova je 100. Mjesec dana prije koncerta 500 ljudi svakodnevno će raditi na postavljanju pozornice teške 350 tona.